Veliki pozdrav moji dragi gledatelji, moje ime je Mario, dobrodošli na YouTube kanal Aura Centra. U današnjoj temi ću vam govoriti o 5 glavnih uzroka nastanka same depresije. Mi živimo u vremenima kada je depresija, ja praktično mislim, nikad u povijesti na ovoliko visokoj razini. Ja vam svaki dan radim sa svojim pacijentima i to zadnje 23 godine i praktično nemjerljivi broj osoba mi dolazi u ordinaciju koju pati od same depresije. Depresija kao takva, ako vam traje dulje od 3 mjeseca, smatra se akutna depresija koja je već puno teža za liječenje, a vi ukoliko imate karakteristične simptome depresije koju sam već puno puta pričao na mome kanalu i oni traju dulje recimo od 6 mjeseci, onda smatra se da ste u kroničnoj depresiji što je kasnije puno teža za liječenje. Nikad nije jednostavnije biti nego u ovom današnjem modernom svijetu oboljeti od depresije. To je jedan dio aspekta života koji značajno pogoršava situaciju ne samo vas, nego vaše obitelji, vas funkcioniranje na poslu i vašoj neposrednoj okolici. Jer depresija, rekao sam kao takva, može biti uzrokovana raznim čimbenicima i jako je teška ponekad zapravo za liječenje. Mi kada govorimo o depresiji kao takva, ona se najčešće uzrokovana kombinacijom bioloških, psiholoških i društvenih čimbenika koji mogu se uvelike razlikovati od osobe do same osobe. Ono kada govorimo o uzrocima, dakle glavne, zapravo uzrocima same depresije, možemo očekivati, dakle, postoje određene situacije iz vaše svakodnevice koje značajno potenciraju ovaj vaš psihološki aspekt na onu puno goru perspektivu. Ono prvo što ću vam zapravo reći, usamljenost i izolacija. Postoji jaka veza između usamljenosti i depresije. Ne samo da nedostatak socijalne podrške može povećati rizik, već depresija može uzrokovati povlačenje se od drugih, pogoršavajući osjećaj izolacije, što je definitivno veliki problem. Dakle, osjećaj usamljenosti, izolacije. Dalje, nedavni traumatski veliki događaj koji su značajno promijenili vaš način života. Možda nekakva teža bolest, možda problemi u obitelji, možda smrt bliske osobe, možda problemi sa poslom ili gubitkom posla, recimo razvod brakova i slično, dakle puno puta potenciraju da osobe puno jednostavnije uđu u samu depresiju. Dalje, kada razmišljamo apsolutno određene vrste obiteljske povijesti depresije, budući da se depresija može javiti u obitelji, velike osobe imaju određenu vrstu genetske predispozicije, što je definitivno problem iz ove vrste perspektiva. I ono što još moramo razmišljati, dakle, to su neki čimbenici iz vašega okoliša što vama potenciraju razvijanje depresije. Međutim, vi koji konzumirate velike količine lijekova za razne vrste bolesti i oboljenja, ne znam da li ste svjesni da puno od tih lijekova vam može potencirati razvijanje same depresije. Upravo iz te perspektive, barbiturati, kortikosteroidi, benzodiazepini, opioidni lijekovi protiv bolova i specifični lijekovi za krvni tlak, kao neki lijekovi za hipotireozu, itekako mogu, dakle, uzrokovati ovakvu vrstu problema. Dalje što moramo znati, nešto što vama značajno može potencirati, dakle, razvijanje same depresije, biti će određene vrste hormonalnih promjena. Zato je jedan od onih glavnih razloga zašto se kod žena javlja depresija, to će biti hormonalne promjene. Specijalno kod žene koje imaju recimo predmenopauzi, menopauzi ili postmenopauzi ili bilo koji tip hormonalnih poteškoća. Specijalno ukoliko imate problema recimo sa štitnjačom, koji je jedan od onih glavnih, dakle, načina kako ćete vi kontrolirati hrpa zapravo bitnih sustava u našem tijelu. Ukoliko imate problema sa štitnjačom pa imate hormonalnih tegoba, moguće da ćete imati, zapravo moguće da je jedan od uzroka nastanka same depresije. Dalje što možemo reći, nekakve prošle traume, zlouporaba opojnih droga, nisko samopoštovanje, loši životni izbori također mogu imati glavnu ulogu iz ove perspektive. I ono što još moramo voditi računa, nećete vjerovati, jedan od onih glavnih razloga zašto ćete razvijati depresiju biti će i loša prehrana. Specijalno određene vrste minerala, vitamina koje sam pričao i pričat ću na mome kanalu, kroničan nedostatak, dakle, bitnih nutrijenata može pogoršati situaciju da vi kasnije razvijate samu depresiju. Rekao sam, ima još puno uzroka koji mogu biti, ovo su neki od najčešćih. I kako ćete se vi nositi sa time, puno puta vam treba stručna medicinska pomoć. Kao i uvijek, ja uvijek preporučujem vam svima prirodne opcije liječenja su nama nešto najbolje, a ako se ne možete nositi sa vašim tegobama, molim vas,
čim prije pronađete adekvatnog stručnjaka koji će vama pomoći iz ove perspektive, bolja situacija će biti s vama i sa vašim potencijalnim liječenjima. Svi moji dragi gledatelji, preko društvenih mreža na mome Aura Centar YouTube kanalu imate nekoliko tisuća video zapisa koje sam namijenio svima vama iz perspektive poboljšavanja vašega zdravlja na potpuno prirodan način. Sve što vi trebate da dole ispod video zapisa da se pretplatite na moj kanal, kliknite na ikonu zvona i svaki dan ćete biti obavješteni o novoj zdravstvenoj temi koju samo za vas radim na mome Aura Centar YouTube kanalu. Hvala lijepo što me pratite do druge teme. Lijep i ugodan pozdrav. Moji dragi gledatelji, želio bih vas upoznati sa mojim Aura programima liječenja ovdje u mojoj ordinaciji. Ja vam zadnje 23 godine radim sa pacijentima iz cijeloga svijeta. Moja vam je uska specijalnost fizikalna radna terapija i rehabilitacija i prvih 9 godina moga radnoga vijeka sam radio u zdravstvenim ustanovama u Hrvatskoj i u inozemstvu. Međutim, 2009. godine na moju veliku želju otvorio sam svoju ordinaciju koja se danas naziva Aura Centar za liječenje i rehabilitaciju iz Valpova u Hrvatskoj. I radeći zadnjih 13 godina u svojoj ordinaciji sa desecima tisuća ljudi iz cijeloga svijeta, razvio sam specijalne programe liječenja koje omogućuju vama trajno, sigurno i bez ikakvih nuspojava apsolutno liječenje vaših bolesti. Ono što vam ja radim danas u mojoj ordinaciji koristimo u liječenju najmodernije oblike fizikalne terapije i rehabilitacije što postoje. Ovdje iza mene možete vidjeti moju ordinaciju i nešto od mojih aparata koje ja koristim u radu sa mojim pacijentima. Ono što mene izdvaja od velike većine drugih zdravstvenih djelatnika je moja sposobnost da svima vama omogućim najbolje prirodne oblike liječenja. Dakle, vi kada dođete kod mene u ordinaciju, osim najmodernijih oblika fizikalne terapije i rehabilitacije, ja ću kompletno promijeniti vaš način života. Promijenit ću vašu prehranu, za vaše bolesti ću preporučiti najbolje dodatke prehrani koji će ciljano, jako brzo i trajno izliječiti vaše bolesti i oboljenja. Omogućit ću vam najbolje preporuke prirodnog tipa i svi vi koji gledate moj Aura Centar YouTube kanal, znate jedan mali dio onog moga znanja koji ja prenosim svojim pacijentima ovdje u ordinaciji. Pripremit ću vam najbolje oblike vježbanja i puno toga, jer svi vi želite vaše bolesti liječiti bez ikakvih nuspojava i ja sam praktično danas u stanju u mojoj ordinaciji izliječiti 90% najtežih kroničnih oboljenja što postoje ovoga tipa i što se naravno radi u mojoj uskoj specijalnosti, u mojoj praksi. I svi vi koji želite doći u moju ordinaciju i želite da vas ja osobno liječim od vaših bolesti i oboljenja, kontaktirajte moj Aura Centar na ove brojeve telefona u Hrvatskoj ili me kontaktirajte na ove brojeve telefona iz inozemstva. Ja ću vas, drage volje, primiti kod mene u ordinaciju. Imamo izuzetno krasan smještaj za sve vas iz cijeloga svijeta. I svi vi naravno koji želite, dođite u moju ordinaciju. Sposoban sam na najbolji mogući način izliječiti vaše bolesti i oboljenja i na kraju pružiti vam pristojan, zdrav život koji svi vi na kraju zaslužujete.